Evo, završena je županijska skupština, uspješno. Najvažnija stvar je osnivanje Dalmatinske energetske agencije. Agencije koja je prijeko potrebna, osobito u ova vremena kada cijene energenata skaču. Ta agencija će služiti i javnim i privatnim ustanovama i tvrtkama da osiguraju što jeftiniju cijenu energenata i uopće ili što učinkovitije korištenje energije. Radujem se tome unaprijed. Zadovoljan sam podrškom u skupštini. Svi su pozdravili tu odluku o osnivanju agencije. Pa idemo dalje sa poslom.